Ješić, Bakrać, Slišković. Na desnoj strani je sam Bakrać, Slišković. 1-0. 1-0, izvanredan zgoditak Sliškovića. 5. minuta, Hajduk vodi 1-0. Prodor Sliškovića, izvanredan udarac i Hajduk vodi 1-0. Pogledajte ovaj zgoditak, krasan zgoditak Sliškovića. Napravio je fintu kao da će dodati i onda je uslijedio strahovit udarac. 1-0. Dakle, počelo je izvanredno za navijače Hajduka. U 5. minuti Hajduk vodi 1-0. Slobodan udarac za Vulića. Sjajan udarac Vulića, 2-1 za Hajduk. Ovo treba zaista vidjeti još nekoliko puta i ono što nam je drago da se navijači sada samo vesele, a da nema bacanja petardi. Kakav je to udarac bio za gol mjeseca u Euroviziji. Ladić je malo dirnuo loptu, međutim udarac je bio i precizan i snažan. Zoran Vulić, 2-1 vodi Hajduk, 2-1 vodstvo Hajduka. Još jedan gol, dajte momci sada. Naprijed je sada Cukrov iz daleka, gol! Bravo Cukrov! Cuker! Kakva sreća sa brojem 13! Kakav gol! Kao da me čuo, dajte momci još ovo malo. I sada je 4-1 za Hajduk. Cukrov u 41. minuti. Asanović. Ide Gudelj. 1-0. 47. minuta. Hajduk vodi 1-0. Evo te akcije još jedan put. Išao je hrabro Gudelj. Ušao je između dvojice igrača Dnjepra. I 1-0. Evo te pozicije još jedan put. Sjajan goditak Ivana Gudelja. Miloš, Zlatko Vujović, prevario Šugara, evo nove šanse, evo nove prilike i 2-1. Bolja igra Hajduka u drugom polovremenu, krunisana je i drugim pogodkom. Ponovo Zoran Vujović, pogledajmo to još jednom, pre nekoliko sekundi. Hajduk je imao sličnu priliku, nije iskoristio tada Zoran Vujović, sada je bio neuporedivo spretniji. Opet tandem blizanaca funkcioniše besprekorno. Slišković. Ide Slišković. Vujović, 4-1. 67. minuta, 4-1 Zlatko Vujović. 67. minuta, Zlatko Vujović, 4-1. Sjajan zgoditak Zlatka Vujovića, ali isto tako izvanredno ubačena lopta od strane Sliškovića. Zapisao je juniora sudac Karl-Heinz Tristler, znači u samom vrhu, tako barem kažu oni koji su ga pratili na nekim utakmicama, on je sudio Rijeci u Valjadolidu. Slišković, fenomenalan zgoditak Sliškovića. Pogledajte tribine kako se raduju. Mladene, šta biste vi na to rekli? Pa moja riječ uvijek zastane kod ovakvih stvari i kažem, ludo je, ali pravedno, jer ovaj sudac sudi izvrsnu utakmicu, ali je pogrešio malo prije kad je zaustavio prodor Asanovića. A jeste li sigurni da je ovo moguće? Ma, fenomena. Bravo, Baka. I na kraju Karabeg, međutim, još jednom je siguran Pralija. Deverić. Deverić. I 1-0 za Hajduk. 19. minuta drugog poluvremena. Deverić je prošao nekoliko prepreka, vidjet ćemo to i na usporenom snimku. Dakle, 19. minuta nastavka utakmice. Golom Deverića Hajduk vodi sa 1-0. Slišković. 1-0 za Hajduk i ponovo Slišković. Ponovo u odnosu na onu utakmicu u prvenstvu koja je odigrana prije 20-ak dana kada je Slišković postigao prvi zgoditak za Hajduk, kada je bilo 1-1. Doduše tada iz prodora, sada je iznenadio vratara Crvene zvezde Ivkovića i obrambene igrače. Direktno iz kornera postigao je zgoditak. Ovaj gol, 45. minuta. Asanović negdje 40 metara od gola. Vidio je da Varvodić nije dobro postavljen, pucao je i to je zaista zanimljiv gol. I Bilić ostao samo traga jer kad ni Jurković, Vucević. Za malo je stigao do telete Dražić, ali stigao je Bilić i prekrasan zgoditak Slavena Bilića. Zaboravili su igrači Vardara na Slavena Bilića. On nije propustio takvu priliku. 1-0 vodi Hajduk, 45. minuta prvog dijela. Pogledajmo još jednom, preskočila je lopta, puno igrača došla do Slavena Bilića. Malo je pokriven bio Grošev i zavijena lopta. Gudelj nastavlja igru, iako je to bio žestok dvoboj. Još jedan prekid, evo, većine igrača i Duka pred vratima Olejara, ali za svaki slučaj ostavljen je jedan predmet pred vratima Mosimovića da netko od protivničkih igrača ne bi krenuo u protunapad. Fenomenalan zgoditak Sliškovića u 14. minuti. U 14. minuti posljednjeg produžetka kada više nema vremena za ništa drugo osim za slavlje. Za veliko slavlje na stadionu Hajduka gdje se bacaju petarde, gdje se vijore zastave, a sve to što se dešava dolazi do daleke Australije koja prima radio prijenos, čuje se u svim našim domovima gdje se sada kliče Hajduk, Hajduk. Seriju golova otvorio je u 20. minuti najbolji igrač utakmice Aljoša Asanović. Topovski iz velike udaljenosti. Jerolimov, Zlatko Vujović, Petrović, Slišković, 1-0 za Hajduk, Slišković, 1-0 vodi Hajduk poslije 36 minuta igre, prekrasna je to akcija bila. Svi su se nekako koncentrirali na Zlatka Vujovića, evo tri igrača ovdje, ali napokon je lopta došla do Petrovića koji je više nego idealno ubacio, a pravi majstor. Jedan korner, zvižde čitavo gledalište sa rukama. Da će biti gol! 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 Koga to ljube? Pogledajmo to još jednom kako se zbilo. Hajduk vodi sa 2-1. prekazi. Ja mislim prekazi. Šalov. Nije nikakav ofsajd. Pešić, Miljoš. Evo Greševo, velika šansa. I skoditak Bogdanovića. Ali lopta je jedvo ušla u gol. Bogdanović, 1-1 u 37. minuti. Urnebes oduševljenja zbog izjednačenja. Lopta je tako lagano išla, ali su se dvojica Francuza našli na, ono što se kaže, pokrešnoj nozi.